Da ljudskih tijela bude i nadu uštepnuće. Podaj mi dostivo da sluga tvoj ovom grobu počiva sno mira do onoga dana, kad ga ti koji će uštepnuće život ustričiš i obasjaš, te u sjaju tvoga lica u nebu gleda svjetlo svječni, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Ono se za vrata svoga gospodinu našem Kristu koji reče, ja sam uštepnuće i život ko mene vjeruje ako umre svijeće, i kogod živi vjeruje o mene, neće umrijeti nikada. Ti koji su nad mrtvim Lazarom suče bio, dostoj se očati naše suče, molimo te.
znamo kako si meku dušu i mol i da će čovjek nikad nije bine prijatelj. No je veće i no je teže borbe i mol sa sobom. I to je bila teška borba. Pametit ćemo te kako mlodiga balunjera koji je mol rokete u noge, a šut je bil kako to. Svakoga si moga izdrblat. Dite koje je puhalo u bokin, dok ne puknu pešnje, dokle smo se mi drugo djeca igrali i kupali. Muzikonta iz fameje muzikonti, bit ispri puno njih. Paruji bit u balun, paruji na muziku, paruji u klapu, uvijek je tu kalo bit paruji, ol paruji. Prva će, ti si dite vega škoja. A ti škoje i danas lip, ali i tvord. Kako stinja tvord. I sa tim smo i bloženi proklete. I bločemo ti du. Nećemo te zaboraviti. Jer to ca si bil, to smo mi. A to ca te dopalo, i noš će dopast. I dopado nos, nikoga ovako, nikoga nako. Mucilo te ca ovi škoj, već nije ono što je bil, ali bit će opita. Opita će dobri duh škoja preuzeti i izvesti svu zlo. Opita će biti i druženje, i pomogonje, i baraškote, i kantonje, i svironje, i tonconje, i bušivonje. Sve će to predobiti ovu zlo i obistano se nameće. Prva će, Alene, tvoja muka je u mukima fenila. Potivo je sad u miru. Za tebe ćemo koji put zakantat i zasvirat. Ali našim kolima falit će tvoj glos. Pokoj ti vječni i radosti.